Vježba jelen je vježba za pojačavanje erotske energije i predlažem da ona bude početak svakog tvog samozadovoljavanja. Odlična uvertira koja će ti puno pomoći. Znam da velika većina nas žena rođenih u drugoj polovici i krajem prošlog stoljeća je odgajana na način da je samozadovoljavanje sramotno i zabranjeno i znam da velika većina žena doista živi bez toga u svom životu, što je velika nepravda jer samozadovoljavanje je neizostavan dio emocionalnog i fizičkog zdravlja. Idemo otkloniti tu nepravdu, idemo si dati više slobode. Dok ja ovo pričam, predlažem da se smjestiš u poziciju u kojoj sam ja. Sjedim u svojoj spavačoj sobi na krevetu, ispod mene je moj jastuk. Sjela sam tako da su noge prekrižene ispred mene, vidiš ovdje su moja koljena, tako vidiš ovo, ja sam u ovoj poziciji. Udobno sam se smjestila i pozivam te da se smjestiš i ti sa mnom. Dok se smještaš, reći ću ti zašto još ovo činim, zašto je vrlo važno. To će ti potvrditi svaka žena koja dobro brine o sebi, a koja dugo živi sama, da je ovo važan dio. Stvaranje odnosa, odnosno emocionalna neovisnost podrazumijeva da se dobro brineš sama o sebi. Ako se dobro brineš sama o sebi, daleko je manja mogućnost da ćeš krenuti u odnose koji nisu dobri za tebe. I bez obzira da li si ti solo žena ovaj tren ili imaš partnera, predlažem ti da radiš ovo. Ako si sama, radi ovu vježbu jelen i samozadovoljavaj se 2 do 4 puta tjedno. Ako imaš partnera, predlažem da ovo radiš svejedno sama jednom tjedno ili još bolje. Ti kreni raditi ovo i traži partnera da ti bude blizu, da bude prisutan i da na tvoj znak, na tvoje dopuštenje se priključi ovome procesu. To će vas samo još više povezati, bit će jako, jako poticajno za vaš erotski seksualni život. Nadam se da si se do sada smjestila i da možemo početi. Dakle, vježba jelen će jako podići tvoju erotsku energiju i ako dugo nisi bila aktivna, ovo će ti pomoći da je pokreneš. Samo budi ustrajna i daj si vremena. Vježbu započinjemo tako da sjednemo, dakle, i sada 1/5 stavimo ovdje u svoje međunožje, jednu, na način da nam peta treba potiskivati, dodirnuti klitoris. I znam da to nećeš moći napraviti bez dodatka. Oprosti, zaboravila sam reći, ali ovdje bi bilo dobro staviti jednu lopticu, bilo malu tenisku ili bilo malo veću loptu koju ćeš potiskivati prema svom klitorisu. Možeš pauzirati, potražiti lopticu i vratiti se. Dakle, vježbu počinjemo tako što smo se smjestile, potiskujemo peto, lopticu pa klitoris. I dok to radimo, položimo ruke ispod svojih grudi, ovako, i sad ćemo započinjati sa kružnim pokretima. Od 10 do 60 pokreta u jednom smjeru i nakon toga u obrnutom smjeru. Dakle, vrhovima jagodica na golo tijelo, pretpostavljam da ćeš biti gola ili gotovo gola, tako da možeš dobro osjetiti svaki svoj dodir. Idemo raditi krugove, masiramo svoje grudi, jako dobro za grudi. I tako se opuštamo 10 do 60 puta. Cijelo vrijeme dišemo duboko, do kraja duboko. Znači, onda idemo u drugom smjeru, u obrnutom smjeru 10 do 60 puta. Smireno, opušteno, dišemo duboko do kraja. Nakon toga legni, jastuk je ispod tebe. Znači, jastuk je cijelo vrijeme ispod tebe. Sada legni na jastuk na način opet da bude tvoja stražnica
na jastuku, tako da ti je jastuk malo povišen. Znači, jastuk te drži tvoje tijelo povišeno iznad kreveta, ti si udobno smještena ovdje i sad ćeš se posvetiti drugim dijelovima tijela. To su unutarnji dio bedara, donji dio trbuha i sve drugo što ti godi. Možda ćeš se sad posvetiti bradavicama, one su jako osjetljive, budi oprezna samo u vrhovima jagodica, nježno, pomalo. I tvoj zadatak je sada da izdržiš barem 10 minuta ne dirati svoj klitoris. On je jedini dio tvog tijela koji ima samo jedan zadatak, a to je tvoj užitak. Sa svih 8000 živčanih završetaka on je usmjeren jednoj jedinoj funkciji. Nakon 10 minuta polaganog užitka slobodno ćeš se približiti njemu, a za sada kruži oko njega, ali ga ne dodiruj. I kada ga počneš dodirivati nježno vrhovima jagodica, potraži na njemu onaj dio naprijed malo lijevo od sredine, dakle, kao da gledaš položaj kazaljke na satu kada je 1 sat. Recimo da gledaš svoj klitoris u ogledalu i na njemu je 1 sat. Ta točka je vjerojatno najosjetljivija na tvom klitorisu i tom dijelu bi se trebala dodatno posvetiti. Tu ćeš doživjeti najveći užitak. Izazivam te da pritom ne pokušavaš doživjeti orgazam, da ne stežeš mišiće stražnice, mišiće nogu, nego da svoje tijelo izazoveš da nauči reagirati na što manji podražaj. I time će vjerojatno tvoje tijelo s vremenom doživljavati sve dublji užitak. Dok ako koristiš vibrator, masažer samo s vanjske strane, dakle, on s vremenom se tijelo privikava na tražiti što jači podražaj, treba ti što više podražaja, a sada idemo tijelu naučiti da ti treba što manje podražaja, da to bude što senzualnije i da ti pruži što veći užitak. Oživjet ćeš svoje tijelo na novi način, podići ćeš svoju životnu silu na taj način. Samo budi uporna i strpljiva i dok se tako budeš dirala i približavala možda i vrhuncu, nemoj se opirati, ali neka ti ne bude uopće cilj, možeš tu uključiti i svoju G točku. Kada si uzbuđena, G točka bude veličine trešnje. Ona je odmah ispod tvoje stidne kosti ako uvučeš prst i tamo se može napipati. Međutim, ako je tvoja G točka neosjetljiva ili čak bolna, to kod nas žena bude iz razloga nerazriješenih seksualnih iskustava ili srama iz prošlosti. Nemoj odustati, posvećuje ljubav. I ako imaš partnera ili kada budeš imala partnera i ako će to biti predani, stvarno blizak, dubok intiman odnos, onda možeš pozvati partnera da te bez cilja snošaja, da se on posveti tvojoj G točci na način da joj pruži pažnju i ljubav dodiru, a ti samo uživaj u tome i doći ćeš do iscjeljenja. Probudit ćeš ponovo svoju G točku, probudit ćeš se za užitak i na taj način. I iscijelit ćeš to što je ovdje ostalo zarobljeno. Sad te ostavljam da nastaviš ovo raditi sama, a ja ću uskoro pripremiti još dodatke koje ćemo nadograditi neke korake na sve ovo. Nadam se da ćeš si pružiti užitak minimalno 2 puta tjedno, a ako imaš partnera da ćeš minimalno 1 tjednom pozvati da bude prisutan i da na ovaj način podijeli s tobom tvoj predivan užitak. Vidimo se uskoro. Sretno!